A dok Atenu čeka odgođen susret i dalje se rasvjetljuju okolnosti prošlotjednih nereda. Čini se da policija nije bliže ubojici 29-godišnjeg Grka. Je li dio dokaza nepovratno uništen? Ana Mlinarić. Istraga tko je ubio Mihajlisa Kacurisa ulazi u 11. dan. Ministar vanjskih poslova prvi puta otkriva saznanja vlade i potvrđuje medijske spekulacije. Moguće je da je ta DNK analiza možda kompromitirana na stanoviti način, ali ono što je sigurno da se ponovno vraćaju sve skupa ova istrage na nadzorne kamere. Dok se do sada tvrdilo da oružje nije pronađeno, DNK će se ipak tražiti na ova dva preklopna noža izuzeta nakon sukoba. U policijskom spisu stoji jedan je od 23-godišnjeg Hrvata. Iz njegovog odvjetničkog tima poručuju negiraju vlasništvo nad nožem, tražili su analizu otisaka prstiju. Grčki portal Newsit piše da se traga za 10 Hrvata i Grka među njima i navodno vođom navijača porijeklom iz BiH. MUP i Ministarstvo pravosuđa demantiraju tamošnje medije da ne surađuju s grčkim službama. Mi smo izvatke iz kaznene evidencije za 47 hrvatskih državljana koji se nalaze u Grčkoj izradili na zahtjev našeg veleposlanstva i koji nisu kažnjavani. Ima i onih od ranije poznatih grčkoj policiji iz sukoba s navijačima Crvene zvezde 2015. na Atenskom aerodromu. 11 od 102 sada uhićenih ima dosje u Hrvatskoj. Ne znam točno konkretno o kakvim se djelima radi. Pritvor je svima određen zbog opasnosti od ponavljanja dijela i bijega. Nakon istrage procedura je sljedeća. Tužitelj sklapa spis i dodjeljuje individualne optužbe, nešto od 4 kaznena i 7 prekršajnih dijela. Odvjetnici nakon toga imaju 10 dana za pripremu odgovora, a idući je korak odluka tročlanog sudskog vijeća, koga se za što tereti i tko ostaje u pritvoru. Do odluke vijeća odvjetnici se neće žaliti. If the first request is denied and you don't have, there is nothing new in your case, normally the second also request will be also denied. And when you arrive to the trial, it's not good to have a lot of requests that are denied. Kazneni progon u Hrvatskoj nije realan. U ovom trenutku je to Grčka koja bi trebala tražiti od Hrvatske da Hrvatska preuzme kazneni progon. S obzirom da su kaznena djela počinjena na teritoriju Grčke, i na štetu grčkih državljana, konkretno na štetu obitelji ovog oštećenika, realno je za očekivati da će im se suditi u Grčkoj. Uhićeni su razmješteni u 21 zatvor, za jednog se zbog sigurnosti već tražio premještaj, a ministar demantira da roditelji ne mogu dobiti veleposlanstvo. Pa nemoguće, jedino ukoliko svi u isto vrijeme zovu. U Atenu su, kaže, uputili još jednog diplomata koji govori grčki na ispomoć hrvatskom veleposlanstvu.